Znači, Eiffelovu tornju nije nam se dala. Vidite kako gore osvjetljavaju. Čekaj. Svjetla kruže. Pale se, gase. Španjolci. Dobro. Jednoga dana ti će Španjolci malo žaliti što su uradili. Ja ću to njima zapamtiti. Što znači masa. A ona je stari, mene povuče. Ne diraj me za ruka. Ne diraj me s mrad. Mi se tuku borbeni korida. Znate. Ide. To ne čini vatrenima. E sada gdje sam ja to ušao? Dole što? Pa je, dobro, drugo Kinez, kad je on došao iz Kine. Stoji tamo. Satima, lijepo što. Dobro, idem ga to zatvoriti.